Ulazak Hrvatske u Europsku uniju i šengenski režim unijeće najviše promjena u pograničnim područjima BiH. U posebnoj situaciji je Neum. S jedne strane imamo lošu cestovnu povezanost Neuma i ostatka zemlje, a to nas, s druge strane, primorava da putujemo preko Hrvatske. Kratko i jasno, dupla granica. Lokalne vlasti Neuma, a posebno hotelijeri, strahuju kakve ih posljedice očekuju nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju i šengenskog režima. Ističu kako o tome nemaju nikakvu povratnu informaciju od viših razina vlasti. Jer mi već proteklih godina imamo često situacije, na primjer, prometnih čepova gdje jednostavno bude prekinuta komunikacija između dijela Neuma ispod magistrale, iznad magistrale prema unutrašnjosti, tako da se bojimo prvo s te strane na koji način će funkcionirati. Možemo očekivati sigurno pad individualnih dolazaka, pogotovo gostiju iz Europske unije koji više za Hrvatsku neće trebati putovnice. S drugu stranu možemo očekivati blagi porast domaćih gostiju iz Bosne i Hercegovine, ali sami znamo kakva nam je cesta i povezanost sa unutrašnjosti zemlje. Do Neuma vode loši seoski putevi, a završetak gradnje magistrale Neum-Stolac se ne nazire. U proteklih 6 godina izgrađeno je tek nekoliko od ukupno 48 km duge dionice. U Ministarstvu prometa Federacije kažu da rade na tome da se projekt realizira u cijelosti, a ne parcijalno kao do sada. Ako bi ovim tempom pravili taj cestovni pravac, mi bi do Stolca došli možda za 30 ili za 50 godina, što je nezamislivo i totalno neopravdano. Mi imamo sad situaciju da smo uložili značajna sredstva u taj cestovni pravac koji nije uopće u funkciji. Apeliramo da se taj put treba završiti, ali bojim se da će prije BiH ući u Europsku uniju nego što se taj put završi, pa nam onda više taj put neće ni trebati. I lokalna vlast i turistički radnici upozoravaju kako se zbog cijele situacije osjećaju zanemareno, jer BiH vlasti ne rade užurbano na kvalitetnoj pripremi za promjene koje nas očekuju ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. U Federalnom ministarstvu prometa kažu da će posljedica sigurno biti, a kakvih pokazat će praksa.